A kako se time poruka šalje? To je poruka. I ja sam prije samog glasanja o tom zaključku jasno rekla jednu stvar. A to je da Hrvatska mora moći imati suverenu vlastitu vanjsku politiku koja se temelji, po nama trebala bi se temeljiti, na očuvanju međunarodnog pravnog poretka i međunarodnih institucija tog pravnog poretka, kao što je Međunarodni sud pravde. I da Hrvatska da pače sebe može i nametnuti u svijetu kao zemlja koja se aktivno zalaže za izgradnju mira i očuvanje međunarodnog pravnog poretka upravo u ovim trenucima kada ono ozbiljno naruše. Zašto Andrej Plenković nema ni viziju što je mjesto Hrvatske u svijetu i kako ga možemo zauzeti, meni je to nevjerojatno. Kada Europska unija ili čelo Europske komisije kaže da ovo sad, onda on to zagovara na najjače, onda je to dobro. A kada mi ovdje u Saboru o tome raspravljamo godinu dana prije, jer vidimo kuda stvar ide, onda ne, onda ne može. Zašto? Zato jer on nije sposoban osloniti se na vlastite snage i imati vlastitu politiku. Jer je vlastita politika riskantna. Ona je riskantna. A on je ziheraš koji nas je doveo u položaj klimavaca, klimavaca na međunarodnoj sceni. Mene to sram. Zemlja koja je pri 30 godina prošla rat, koja gleda svaki dan ubijanje civila, ponovit ću, civila u Gazi, od kojih je više od 40% djece i više od 20% žena, gdje je do sada, dakle u manje od godinu dana, ubijeno više od 40.000 ljudi, gdje imamo na zapadnoj obali dnevno ubojstva civila, između ostalog isto tako i djece, gdje imamo potpunu eskalaciju sukoba na Bliskom istoku, koja prijeti i širenjem tog rata, da ne kažemo spajanjem sa drugim žarištima. I mi u tom trenutku nemamo kao institucije, kao vlada, kao većina oni, dakle mi imamo, oni nemaju, snage reći, pa minimum koji možemo napraviti je tražiti da se poštuju odluke Međunarodnog suda pravde, pa minimum koji možemo napraviti je reći ne možete ubijati civile. To je minimum koji smo mogli napraviti. I oni za to nemaju snage, jer su klimavci. A mi se klimavaca sramimo. Hvala.